Pratimo dakle sve što se tiče arhitekture, kao što kaže sam Andrej Plenković nove vlade. Čekamo i njegov dolazak na Pantovčak predsjedniku Republike. Pratimo i druga zbivanja vezana oko koronavirusa. Danas stožer ponovno u 14 sati ima konferenciju za novinare gdje ćemo čuti nove detalje, kao što smo jučer čuli onu koja se tiče maski. Naš prvi gost je čovjek koji će govoriti o posljedicama koronavirusa, to je Boris Žgomba, predsjednik Udruženja putničkih agencija pri HGK-u. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama, Sandra, i dobar dan gledateljima i gledateljicama N1 televizije. Evo, dok pratimo sva ova politička događanja, ono što se događa i što jest realan život, to je turistička sezona. Naravno, zbog svih ovih posljedica koje imamo, zbog koronavirusa od kojega trpi cijeli svijet, naš turizam kao najvažnija gospodarska grana s 20% BDP-a punjenja državne blagajne, sada je u kakvom statusu? Objavljene su prve brojke za prvih 14 dana srpnja, 950 tisuća turista, 6,6 milijuna noćenja. Tako. Vaša ocjena. Da, jasno. Ma gledajte, mislim da bilo koja procjena u ovom smislu je veoma, veoma i neizvjesna i teška i bavimo se nagađanjima. Naime, nemamo ni jednu čvrstu oslonac da bi govorili o onome što je bilo. Ovo što ste spomenuli, ukupno gledajući turističku godinu do sada, koja je negdje na 30 i neki posto, je mnogo bolje nego što je izgledalo prije dva mjeseca. Međutim, naravno, jako, jako daleko od onoga što je bilo prošle godine. Mislim da svi mi moramo biti svjesni da ovu godinu je godina spašavanja i godina smanjenja nekih gubitaka, a da prava godina, nadamo se, prava godina u kojoj će turizam se počet vraćati, naglašavam počet vraćati jer se neće sasvim sigurno vratiti sve odjednom, je 2021. i sve sljedeće godine. Nadamo se da će biti 2021. jer čim završi sezona, odmah se počinje s promocijom za sljedeću turističku godinu. Kada pogledamo sada ovo što sam i sama rekla, presice stožera, stalno nove upute, koliko sa svakom objavom brojki o novozaraženima zapravo pada booking? Vaš kolega Veljko Ostojić rekao je, nemojte to ljudi raditi, jer čim govorimo tako brojčano svakoga dana, toliko imamo otkazivanja po bookingu. Pa gledajte, ja mislim da u ovom momentu bih se složio s kolegom Ostojićem. Naime, ja razumijem i interes javnosti i medija, međutim, ono što naše konkurentske zemlje rade je upravo obrnuto. Ne inzistiraju na svakodnevnim brojkama, tim više što su njihove brojke još i lošije nego što su naše. Ja mislim da mi ovakvim praćenjem često činimo sebi kontraproduktivan element, a ima još jedna važnija stvar. U javnom prostoru si danas, kad se govorimo o koronavirusu i kad govorimo o epidemiji, da bude malo grublji, dozvoljava svatko da kaže što hoće. A mislim da tu bi trebalo biti jednostavno malo mjere i jasnih komunikacija. Dakle, ne možemo komunicirati da imamo puno i da imamo malo zaraženih, a ovo što ste rekli, direktan utjecaj na booking. Evo, ja ću vam dati jedan primjer. Prošli tjedan, kad su počele brojke i kad smo to počeli komunicirati da brojke rastu, u tom momentu je booking počeo ići u stvari za nazad. Dakle, počeli su se otkazivati već postojeće rezervacije, a novih rezervacija je bilo toliko malo. Dakle, itekako je ovisan booking. Uzmite u obzir da informacija koja se u 14 sati, spomenuli ste stožer, da vani, u 14.01 je viralna u cijeloj Europi i svijetu. Dakle, naši gosti su itekako informirani o tome. Činjenica je da smo se oslonili na goste koji dolaze automobilima. Očekivalo se da će više tražiti možda privatni smještaj s obzirom na to da im omogućava nekakav komfor i tu nekakvu fizičku distancu odvojenosti od drugih. Međutim, nije baš tako. Ako se ne varam, ispravite me, prednjače, ipak hoteli. Ne, u ovom slučaju, u ovom momentu ne. Ipak je drugčija situacija. Dakle, mi smo predviđali da će kampovi, mobil homeovi, charter marine, dakle, mislim na plovila, i privatni smještaj biti, uvjetno rečeno, u ovoj lošoj sezoni dobitnici ove sezone, ne, uvjetno rečeno. I to se dešava. Međutim, budimo realni, to je još uvijek daleko od toga. Ja imam i jednu tezu, apsolutno, iza koje stojim. Mislim da su i brojke koje su danas službeno prijavljene
prijavljene u privatnom smještaju. Jednostavno brojke koje su i prošle godine bile u manjem obimu. Naravno, šta time hoću reći? Danas svaki iznajmljivač prijavljuje od straha incidenta sa koronavirusom gostiju. Mi možda prvi put u povijesti Hrvatske imamo pravi broj ljudi na terenu u službenoj statistici. Što se tiče privatnih iznajmljivača, dobro je odrađena, čini mi se, ova stvar da su dobili jasne upute o tome kako se trebaju ponašati kada gost dođe, ali i kada mu se recimo potvrdi da je pozitivan na koronavirus. Otvorene su čak i ove COVID ambulante, dakle tu se dosta odradilo. Pa ja bih, evo, i često to treba spomenuti kad je nešto dobro odrađeno. Malo prije smo rekli možda neke stvari koje se dobro ne komuniciraju. Međutim, stožer radi dobro svoj posao. Ja sam bio i u ovom tijelu koje, da tako kažem, pregovaralo ili usaglašavalo epidemiološke mjere sa stožerom. Dakle, mi razgovaramo o tome da svakome mora biti jasno što će se desiti kad se desi. Iluzorno je očekivati u ovoj masi gostiju, rekli ste, skoro 900.000 gostiju samo u 7. mjesecu. Informacije su skoro 1.800.000 od momenta kad smo se otvorili. Dakle, to je jedno propulzivno tijelo, dolazi iz zemalja gdje koronavirus postoji, a postoji u svim zemljama. Dakle, iluzorno očekivati da takvih slučajeva neće biti. Za sada ih ima jako malo. Treba naglasiti da turizam nije onaj koji generira problem sa koronavirusom u Hrvatskoj. Nažalost, problemi su negdje drugdje i više manje u nama. Idemo se sad osvrnuti samo na agencije, kako rade, kakva je suradnja. Puno je u medijima se govorilo nakon što smo se otvorili, nakon što smo konačno, ajmo reći, onaj prvi val, kažu da nije završen, ali izašli iz onog najgoreg dijela. Tu su bili Česi koji su najavljivali pompozan dolazak ukoliko im se osigura siguran koridor za njihove goste. Je li zaživjela ta suradnja sa Česima? Vidjeli smo one koji su stigli vlakom, no drugo pitanje koje vas odmah pitam, jesu li to doista gosti potrošači kakve Hrvatska treba? Prije svega goste, mi trebamo svakog gosta danas, to je jasno, ali ovo što se u medijima često govorilo, bilo je to jedan spisak lijepih želja, dakle nije sve to bilo i utemeljeno, međutim postojala je velika volja i ne samo kod čeških nego i kod drugih zemalja i operatora da nekako nađu kompromis između onoga što epidemiolozi traže i onoga što su potrebe turizma. Iz Češke gosti dolaze, nemam točnu informaciju koliko vlakom, međutim realno vlak je jedan od malog segmenta načina dolaska gostiju. Češki gosti većinom dolaze automobilima, nešto malo avionima, ali ne samo češki gosti. Generalno mi imamo dolaske, rekli ste dobro, velikom većinom automobilima i to nam je dobra strana u ovoj lošoj situaciji. Imamo dolaske avionom, autobusima, vlakovima, dakle brodovima, sa svim mogućim sredstvima, ali ne na žalost, a toga smo bili svjesni i svjesni smo i sada, nedovoljno. Da, nedovoljno, pogotovo to pokazuje se situacija u Dubrovniku. U Dubrovnik možemo li reći da je ipak uz jug Dalmacije najveći gubitnik s obzirom na kruzere na koje smo navikli vidjeti svako ljeto u Dubrovniku, ali i na letove, odnosno na intenzitet letova, jer su mnoge agencije odustale od čarter letova prema Hrvatskoj. Pa Dubrovnik je u strukturi gostiju, u strukturi dolaska gostiju. Ako govorite da, ako znamo da je bio većinom ili spomenuli ste kruzere i aviogoste, dakle to su dva najveća uvjetno rečeno gubitnika u ovom momentu ili oni koji su pretrpjeli najveći pad. Kruzera gotovo da i nema, odnosno ne gotovo, nego ih nema, a avioletovi su reducirani na postotke manje od 20-30%. Dakle, u tom momentu Dubrovnik je naravno kao destinacija nikad nije ni bio autodestinacija zbog malo veće daljine od europskih emitivnih tržišta i samom tom činjenicom jug Dalmacije pa i Dubrovnik sa time ima ogromnih poteškoća na koji način osigurati mogućnosti i logističke mogućnosti da ima kakvu takvu turističku godinu za sobom. Evo još moram pitati za kraj, kako ćemo komunicirati u nastavku ove sezone da bismo, evo, ne ponovili ovo da imamo otkazivanja nakon svake loše vijesti, ne samo na Bookingu, nego i preko drugih agencija?
Ako govorimo o komunikaciji, mi imamo tu dva problema. Dakle, i vani se vodi jedna negativna kampanja u određenim segmentima, državama i medijima. Dakle, mi govorimo o tome da svaka zemlja ima protekcionizam, jasno i glasno. Ja sam o tome govorio već prije 3 mjeseca kao jednoj od najvećih opasnosti za turizam hrvatski. Dakle, protekcionizam je stanje u koje zemlje pokušavaju nacionalnu ekonomiju dignuti na način da turističku potrošnju usmjere ka sebi. Imamo isto tako i recesiju, nemojmo zaboraviti ogromnu ili najavu recesije ili recesiju. A kad govorimo o medijskom dijelu, mi sigurno moramo biti, ne treba u nijednoj sekundi tajiti informacije, ali moraju biti te informacije jasne, konkretne i da ne dovode buduće klijente ili potencijalne klijente u neku dvojbu. A to se možda u najboljoj namjeri da se ide jako detaljno, koji put griješi u tome. Ne? Evo, zato ćemo imati više ovakvih naših razgovora da to pojasnimo našim gledateljima i da ne činimo još veću štetu. Gospodine Žgomba, hvala vam za danas. Hvala i vama.